Najutre budu dluhši slunečni periodi s dnjovim rozvojem pohmare nosi, ta možljivi kratkotirvaci lokalni zapori po poladnju. Minimalni temperaturi budu od 14 po 17, a najviši dnjovo od 27 na Siveru i Zahodu Vojvodini po 30 stupnji u Veršcu. Na štvartok buze slunečno i bar sceplo, a lijepo poladnjuše pohmarita možljivi i kratkotirvaci dišć. Ranša temperatura buze kolo 17, a najviša dnjova kolo 30 stupnje. Na pijatog najaveni lokalni zapori i još viženje po poladnju perše na siveru i zahodu Srbiji. Prez vikend buze švižejše i premenljivo pohmarene častim so zjavenjom dižđu i zaporoh.